Thompsonu dodijeljena velika zlatna plaketa. Susreti članova Matice Hrvatske u Samoboru. Mediji i demokracija, seminar televizije Zapad. Inter poražen od Lokomotive. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Udruga branitelja Domovinskog rata 91. u suradnji s braniteljskom udrugom Jastreb iz Brdovca, Marku Perkoviću Thompsonu dodijelila je nagradu za izniman doprinos u Domovinskom ratu. A sve to dok na Županijskom sudu Zagrebu traje suđenje za slučaj Fimi Medije, u kojem je i sam svjedočio. U prostorima zagrebačke HVIDRA u prisutstvu brojnih branitelja i simpatizera, Thompsonu je dodijeljena velika zlatna plaketa za sve što je učinio za dobrobit slobodne, samostalne i neovisne države Hrvatske, kako stoji u priopćenju HVIDRA. Meni je drago da sam pozvan u ovo društvo i da su mi branitelji dodijelili plaketu i to je zaista jedna velika nagrada, jedno veliko priznanje meni kao glazbeniku, a i poziv i da nastavim tako dalje. Dakle, pjevati, pisati, skladati. Thompson godinama na svojim koncertima širi domoljublje, širi ljubav, širi pjesme o Bogu, o rodoljubne pjesme i tako dalje. I eto, nije bilo velike dileme da mi njega predložimo za jedno takvo priznanje. U aktualnom suđenju Ivi Sanaderu za slučaj Fimi Media svjedočio je i sam glazbenik. Riječ je bila o cifri od pola milijuna eura za koju bivši rizničar HDZ-a Mladen Barišić tvrdi da je iz crnog fonda stranke pjevaču isplaćena za kupnju zemljišta u Remetama. Pa ja sam sve rekao, dakle, istina je ono što sam ja potvrdio i na ovome svjedočenju. Ha, laž koji je ovaj gospodin Barišić izrekao, on je samo ponovio i to je sve, nema šta dalje. Osvrnuo se Thompson i na premještanje HOS-ove ploče iz Jasenovca u Novsku, kao i na natpis za dom spremni oko kojeg se u medijima zadnjih dana vode polemike. Ploča je postavljena legalno, ploča je zakonito postavljena i sa, u dogovoru sa udrugama HOS-a ploča je izmještena, premještena u Novsku i to je ono što, to je stvar dogovora. A što se tiče legalizacije samog pozdrava, on je bio uvijek legalan. Dakle, po zakonu je taj znak istajao i svi znakovi HOS-a koji se nalaze na nekakvim spomen pločama, oni su zakoniti. I dok Marka Perkovića neistomišljenici gledaju kao prijetnju zbog simbola koji se pojavljuju na njegovim koncertima, puna dvorana u zagrebačkoj Šalati govori kako Thompson uživa ogromnu podršku. Umjetnička djela članova ogranka Matice Hrvatske i Samobora Zaprešića Jastrebarskog i Svete Nedelje izložena su u prostoru tvrtke Komunalac u Samoboru. Projekt Susreti spaja nekoliko vidova umjetnosti, a cilj mu je interakcija umjetnika. Izložba se besplatno može pogledati svakim danom između 7 i 15 sati. Kreativnost, talent i upornost zaprešićkih, samoborskih, jastrebarskih i svetonedeljskih umjetnika istaknuti su na još jednim susretima. Njih 26 izložile su najbolje slikarske i kiparske uratke. Ono što je prisutno je jako dobro, jako kvalitetno, jer to su birani radovi, birani ljudi koji su najaktivniji i jako se veselimo svake godine, iako je tu potrebno jako mnogo entuzijazma zbog toga što je, evo velim, situacija takva kakva je. I to su sve radovi koji su nastali na raznim kolonijama i druženjima. I sad imamo te susrete koji su vrlo interesantni jer znači svi imamo izložbe i u Jaski i u Svetoj Nedjelji i u Samoboru i u Zaprešiću. Bude nekad Garešnica, sad vidjet ćemo. Likovnjaci ističu druženje s drugim umjetnicima kao jedan od najbitnijih aspekata ove umjetničke ideje. Od ove izložbe očekujem da dođe što više ljudi, da se divi našim radovima i da nas posjete što više slikara iz ovih ogranaka, da se bolje upoznamo i da učimo jedni od drugih. Druženje, prije svega druženje, razgovore, planiranja, zajednička, kolonije, to je najvažnije. Izloženi radovi bili su produkt trećih po redu susreta, a profesor Nemec za one sljedeće očekuje još jaču interakciju između likovnih, književnih i glazbenih odjela. Ono što je u početku zamišljeno kao susreti, susreti znači umjetnika, susreti talenata, susreti različitosti, da ono procvjeta u punom sjaju. Izložba Susreti predstavlja u najboljem smislu riječi
ono za čim Matica ustrajno teži od svog postanka, a to je zajedništvo, kreativnost i interaktivnost ogranaka i njihovih odjela, istaknuo je začetnik ideje. Mediji i demokracija bio je naziv prvog poslovnog seminara Televizije Zapad održanog ove subote u Stubičkim Toplicama. Kroz 4 panel rasprave naša ekipa razgovarala i izmjenjivala iskustva s kolegama iz drugih medija i ostalim suradnicima. Najveći je naglasak cjelodnevnog seminara bio na odnosu medija i osoba iz političkih sfera, a zaključeno je da je za kvalitetan odnos najbitnija otvorena i iskrena komunikacija. Pa bilo je po meni vrlo dinamično, nadam se, za mene korisno uvijek i mislim da bi trebalo zaista što više ovakvih radionica, panela gdje i oni koji se bave politikom s jedne strane i novinari da zapravo vidimo da imamo u konačnici isti cilj, a to je interes građana, javni interes. Mislim da je bilo jako dobro. Mi smo se evo opustili, vidim i kolega Zmajlović i ja, i otvoreno smo o svim temama razgovarali. Bilo je zanimljivih pitanja i mislim da možda sad i bolje novinari mogu razumjeti nas, našu poziciju, a naravno i mi novinare, pošto su nam oni izuzetno bitni. Inter je izgubio na gostovanju kod Lokomotive rezultatom 3:0. Toplak je i kroz tjedan najavljivao kako mu momčad nije u top formi, a dvojica najboljih pojedinaca na kraju prijelaznog roka napustila su klub. Zamijeniti Jakova Puljića i Jakova Filipovića bit će teže nego što se očekivalo. To još nije ono kak bi ja htio, naravno. U neko optimalno stanje, pošto još imamo tu između utakmicu kupa, ja očekujem da bi ekipa, ako sve bude, ako se Mazalović vrati i da bi onda, ako nam taj Regan dođe, da bi pred Cibaliju bilo neki ono u dobrom izdanju. Ne? Ali treba nam malo vremena. U policijskom izvješću slijede događaji koje je zabilježila policijska postaja Zaprešić tijekom proteklog vikenda. Dogodile su se 4 prometne nesreće sa materijalnom štetom. Od kaznenih djela bilježimo provalu u kuću koja se dogodila u mjestu Luka i provalu u aparat za tople napitke koja se dogodila u gradu Zaprešiću. Zbog posjedovanja opojne droge marihuane privedene su 2 muške osobe nad kojima je provedeno kriminalističko istraživanje. Zbog vožnje pod utjecajem alkohola privedena je muška punoljetna osoba. Bilježimo i jedno narušavanje javnog reda i mira između ženske i muške punoljetne osobe koja se dogodila u gradu Zaprešiću u ulici Ljudevita Gaja. Toliko o događajima. A donosim vam i rezultate akcije provedene tijekom ovoga vikenda 8. do 10. rujna. Naime, zbog vožnje pod utjecajem alkohola sankcionirano je ukupno 11 vozača. I najavljujem kako će policijski službenici policijske postaje Zaprešić tijekom cijeloga tjedna, a ciljano današnjega dana 11. rujna, provoditi akciju Pojas. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.